ukućani, susjedi, muž i žena, otac i djeca, mati i djeca, djeca i roditelji. To je najgora bolest koja s nas muči. Nažalost, u našem hrvatskom narodu unijela je otrova puno toga. Gdje god je se moglo, uvukla se ta bolest mržnje, podijeljenosti i svađe. Zato doći Ivanu Krstitelju kao da čujemo da nam pokazuje za onoga koji s križa moli za oproštenje i uči nas praštati. Ne može to čovjek svojom ljudskom snagom. Praštati može se samo milošću Božjom. Zato susresti Krista, to znači susresti Božju ljubav i prepoznati da je svatko od nas voljeno biće. Božje biće, vrijedno biće. Toliko vrijedno da je Isus na križu umro za njega. Ja bi volio sada kad bi mogao zaviriti u duše vaše. Ali mjesto mene učinite to vi. Zaviri u svoje srce. Da li vjeruješ da tebe toliko Bog voli da je njegov sin umro za tebe? Mi vjerujemo Isusa Krista, ali u to još nismo povjerovali, da smo toliko voljena bića. Mi ne smijemo zaboraviti da smo i griješnici, ali nikad se na tome ne smijemo zaustaviti. Mi, iako smo griješnici, baš zato je Isus došao, da nas nađe, da za nas umre, da svojim uskrsnućem nadu donese. I susresti Krista, to znači otkriti tu nadu koja izvire iz toga tajstva da smo voljena bića. Čovjek koji to otkrije sigurnost života. Otkrije nešto na što se može osloniti. Zato vas danas, sve koji nosite te rane, bilo koje vrste, pozivam, povjerujte u tu Božju ljubav. To svoje griješno srce darujte mu. Ponesite u svom srcu ne grijeh, ne mržnju, nego Božje praštanje, Božju ljubav. Praštanje u ispovjedi koje ti oprostio grijehe, reci mu od srca hvala. Ali i ponesi to svijest da je Bogu stalo do tebe. Da mu je stalo do tvog spasenja. Da mu je stalo do tvog dostojanstva. Da mu je stalo do tvoje vječne sreće. Povjeruj u to, s tom nadom se vrati kući. Unesi tog Isusa u svom srcu. A onda želim vezati upravo uz blagoslov zvona. Zvona imaju trostruku službu. U prvom redu, to je uloga Ivana Krstitelja. To je bio glas u pustinji koji je pozivao na obraćenje. Zvono ima upravo tu ulogu da poziva vjernike, da ih okuplja u zajednicu vjere, poziva na molitvu. I danas ih blagoslivimo da oni trajni blagoslov budu u ovom svetištu, u crkvama gdje budu zvonili, jer nisu sva samo za ovu ovdje crkvu, nego su i za razred mjesta po župi. Da zvono odjekuje kao glas Božji, kako je to u našem starom običaju bilo. Čim zazvoni zvono, naš se čovjek prekrusti i kaže: slava tebi, glasu Božji. To je glas Božji.
kaže čovječe, digni srce malo Bogu. Nemoj ga u zemlju zalijepiti. Jer si stvoren za vječnu sreću, ne da truneš u zemlji. Druga uloga, na poseban način, ima da oplakuje mrtve. Čim netko umre, kaže javi da zvoni. Znam to kao župnik. Često puta su vjernici koji puta tu i nasrpili. Sjećam se jedne neprilike, neko je umro na Veliki petak. I ja kažem, znate, nije običaj, crkveni je propis da se na Veliki petak ne zvoni i na Veliku subotu ne zvoni. Šta moj je tata umro, hoću da zvoni? Čovječe, pa ne možeš tako. Zvonit ćemo kad bude Uskrs. Ljudi do toga drže. Neće to zvono ništa pomoć pokojniku. Ali će pomoć da ljude podsjeti, neko je umro, pomolite se. To je to, uplakuje mrtve. I kad ga ispraćamo pokojnika, a ono zvono kao da kaže, sjeti se čovječe, i ti ćeš umrijeti. Kao da odjekuje u dušu. Kao da ti kaže, nemoj misli da ćeš ovdje vječno živjeti. Niko nije uspio izmaći smrti. Niko nije platio da izmakne smrti. Tu ne vrijedi koverta nijedna. Zato zvono kada zvoni za mrtve, ono zvoni za žive. Žive upozorava. Čovječe, smrtan si, misli na vječnost. A onda treća posebna uloga zvona je da odgoni nevolje. Čim nevrijeme zvoni da razgoni nevrijeme. Ili nađe druga nesreća u župi, zvoni da se svijet okupi. Sjećam se jedne zgode, kao župnik nisam znao kako ću sazvati. U nedoba sam počeo zvoniti, odmah ljudi dolaze, što je? Evo, to je to. Priteci u pomoć, sad je nevolja. Zvono ima dakle tu ulogu, kao glas Božji da odgoni nevolju. I nevrijeme, a i da ljude pozove da se slože protiv nevolje. Danas je to ovdje se događa u svetištu Svetog Ive. I zato bih htio da stvarno kad god čujem zvono, da me sjeti, ja sam kršćan, ja sam vjernik. Možda neću stati na sedmice i moliti, jer moram putovati. Ali ću svoju dušu dići Bogu. Bože, Tvoje sam stvorenje, voljeno biće, daj da mi vjera raste, da ljubav se razžari, da ne klonem, da se života ne bojim. A onda završit ću pomalo jednom porukom. Zvono ima ulogu dakle da sakuplja. Jer je to Kristov čin. On izgrađuje zajednicu. Ivan upozorava da dođemo Kristu. Krist izgrađuje zajednicu. Zato ću ja odavde kao poruku pođimo s tim zadatkom. Izgrađujemo zajednicu u obitelji. Izgrađujemo zajednicu u našoj župskoj zajednici. Izgrađujemo zajednicu u našem hrvatskom narodu. Izgrađujemo to zajedništvo. Susrećem jednoga koji se živ raspade vičući kako je on Hrvat. Pitam ga, čovječe, a koliko ti to imaš djece? Jedno! Rahija se obogatio hrvatski narod. Nemoj se hvaliti da si Hrvat. Šta si ostavio tom narodu? Treba ostaviti vrijedan život.